informacija na ročištima koji su se održavali za 10-15 dana u Zambiji. Dakle, nije se otvaralo pitanje valjanosti njihovih dokumenata, niti pitanje legalnosti samih isprava koje su dovele do tih dokumenata ovdje u Hrvatskoj. Dakle, ti dokumenti su izdani u Hrvatskoj po proceduri koja je važeća i oni imaju hrvatske dokumente. Naravno, uz brigu za hrvatske državljane i odrasle hrvatske državljane, dakle, nastavljamo brigu i za djecu koja se nalaze dole u Zambiji. Ministre, od jučer do danas imate li više informacija, znate li sada zašto su oni vraćeni, jesu se tu pojavili novi dokazi, spekulira se s prijavom iz Hrvatske? To su informacije koje, kao i vi, čitamo u javnosti. Dakle, nemamo nekakve nove informacije. Imamo za sad informaciju da bi ročište možda trebalo biti sutra održano, pa ćemo više znati informacija na tom ročištu zašto je došlo do ponovnog uhićenja. Zapravo je jedna čudna situacija gdje su osobe puštene, određeni mjeru 48 sati da napuste državu, vraćene su putne isprave, da se onda, nakon što su prošli graničnu kontrolu, u migracijskom uredu ponovno zaustavilo i zbog istih optužbi, zbog istog kaznenog djela su ponovno vraćene u pritvor.